Dobar dan, dragi gledateljice, poštovani gledatelji. Lijepo je ponovo biti sa vama. A danas pričamo o fenomenu hrvatske politike kojeg nismo sreli, ja mislim, od osamostaljenja 90. godine. A to je naš predsjednik Zoran Milanović. Zašto je on fenomen, probat ćemo objasniti u ovom uvodu. Znači, uskoro se navršavaju pune 2 godine otkako je Zoran Milanović u drugom krugu izbora s više od 100.000 glasova prednosti pobijedio Kolindu Grabar-Kitarović i postao 5. hrvatski predsjednik od državnog osamostaljenja 1990. godine. U svoje 2 godine mandata Milanović je bio sve samo nedosadan. Odmah po dolasku na Pantovčak pobacao je sve uspomene na svoje prethodnike, ceremoniju inauguracije sveo na razinu obljetnice gimnazijske mature i posve ignorirao konstituirajuću sjednicu parlamenta zemlje koje je predsjednik. Premda on osobno u svojoj dugogodišnjoj diplomatskoj karijeri vjerojatno drugačije komunicirao nego sada, kao hrvatski predsjednik Zoran Milanović uveo novi stil direktnog obračuna sa svim onima koji ne štuju njegov lik i djelo. A glavna značajka tog stila je uglavnom direktno vrijeđanje protivnika. I tako kako se Milanović kao predsjednik poput Feniksa ponovo uzdizao na političkom nebu Hrvatske, tako je rastao i broj njegovih meta i njegovih ispada. Uvrede su postajale toliko brojne i maštovite da se u javnosti pojavila i čuvena tablica uvreda, gdje se svatko mogao pronaći po svojim datumom rođenja. Tako sam ja po Milanoviću nekonzistentni politički freeloader, a on bi sam po toj tablici bio nasilni konjokradica. Iako je odmah po preuzimanju predsjedničke dužnosti najavio tvrdu kohabitaciju sa premijerom Andrejom Plenkovićem, uistinu se teško moglo očekivati da će se ta kohabitacija pretvoriti u svađu pandemijskih razmjera i otvoreni rat Pantovčaka i Banskih dvora, u kojoj će između ostaloga Plenković postati plameni jazavac, a Milanović štetočina s Pantovčaka. Koristim ovu prigodu. Koliko god njihovo međusobno prepucavanje bilo ponekad zabavno, molim, evo obojici skrećem pažnju na činjenicu da i hrvatski građani plaćaju da ipak korisnije i pametnije troše svoje dužnosničko vrijeme. Ipak, po mnogima, a to je današnja tema, glavna značajka Milanovićevog dosadašnjeg mandata je njegov politički salto, u kojem se od progresivnog ljevičara koji u Joe Bidenu vidi svijetlu budućnost novog svjetskog poretka prometnuo u novo komponiranog suverenistu i domoljuba. To je toliko razljutilo njegove dojučerašnje drugove antifašiste da su ga se nedavno i javno odrekli, nazvavši ga ikonom nacionalista. S druge pak strane, pojedini vojni i braniteljski krugovi počeli su toliko obožavati Milanovića da u njemu vide novog Tuđmana ili ti u najmanju ruku našeg Orbana. Za potrebe daljnje analize lika i djela predsjednika Milanovića, kao i za mogućnost da je poput Saula na putu za Damask doživio korjenitu promjenu svojih političkih i ljudskih svjetonazora, prisjetimo se njegovog slogana iz izborne kampanje koji je glasio predsjednik s karakterom. Po definiciji mrežnog izdanja Hrvatske enciklopedije, karakter se između ostaloga odnosi i na čustveno-motivacijska obilježja i moralne sastavnice nečije ličnosti, te se izraz čvrst karakter rabi kada govorimo o poštenom, iskrenom čovjeku. Razmotrimo sada ovu definiciju iz enciklopedije u svjetlu Milanovićeve nove ljubavi spram vrednota Domovinskog rata, koje vjerovatno i nije posjedovao kada je kao premijer na Markov trg slao specijalce na branitelje. Predsjednik Milanović trenutno je vrhovni zapovjednik pobjedničke vojske u ratu u kojem on osobno nije sudjelovao. A za tu istu vojsku koju sada predvodi, svojedobno rekao kako se sastojala od sirotinje i nepismenih. Nemojmo vjerovati meni, poslušajmo njega. Ti koji su stali sa oružjem su u pravilu bili ljudi siromašniji, sa manje škola i siromašnijih obitelji, a elita je ostala na sveučilištima i uredima. To su činjenice. Ja, kao i mnogi političari s ove i s one strane, hrvatsko oružje nisam branio. Ti koji su stali sa oružjem su u pravilu bili ljudi siromašniji, sa manje škola i siromašnijih obitelji, a elita je ostala na sveučilištima i uredima. To su činjenice. Ja, kao i mnogi političari s ove i s one strane, hrvatsko oružje nisam branio. Što se pak samog Domovinskog rata tiče, Milanović nikada ne skriva činjenicu da u njemu nije sudjelovao s puškom u ruci
Ali isto tako nikada ne objašnjava zašto. Teško je povjerovati da netko poput njega, koji je u bivšoj JNA bio Titov gardist i puno kasnije u 5. desetljeću života kao premijer pokazivao izvrsnu fizičku kondiciju trčeći kroz Maksimir s krokapom, nije 1991. godine bio spreman za prvu crtu. Možda odgovor leži u činjenici da je prema nekim od svojih čuvenih izjava prije svojeg domoljubnog preobraćenja Milanović Domovinski rat umjesto velikosrpske agresije na hrvatski suverenitet smatrao građanskim ratom, a Hrvatsku slučajnom državom. Ili odgovor treba tražiti u njegovoj šokantnoj rečenici s foruma SDP-a iz ne tako davne 2015. godine kako je Hrvatska kriva za rat jer smo smanjili prava Srbima. Ipak, čini mi se da je pravi odgovor na Milanovićevo nesudjelovanje u Domovinskom ratu dao njegov pokojni otac Stipe Milanović u jednom svojem intervjuu gdje prepričava svoj razgovor iz 1991. godine s tadašnjim ministrom Vlatkom Pavletićem. Milanović senior tom prilikom otvoreno Pavletiću kaže sljedeće: Gospodine ministre, ni vaš ni moj sin nisu na bojištu, ima dovoljno boraca. Ima dovoljno boraca. Puno godina kasnije njegov će sin izjaviti kako nije nosio pušku jer su u rat išli oni s manje škole siromasi, a elita je ostala na sveučilištima. Jedan od njegovih najbližih suradnika, dok je bio premijer, kasnije osuđen kao lopov, Milanoviću se između ostaloga i dopao jer je svojedobno, to je bila 2005. ili 2006. ne mogu se sjetiti, na Zagrebačkom sveučilištu vodio prosvjede protiv braniteljske djece i branio im pravo da direktnim upisom na fakultete postanu dio te Milanovićeve elite. Da Milanović sam sebe po veličini svojeg ega sigurno svrstava u društvenu kremu, jasno je danas i nama sa manje škole. Ali da kao elitista koji je mučki izbjegao poziv na obranu domovine, danas sebe predstavlja kao bastion obrane domoljubnih vrijednosti, stvarno je više nego licemjerno. Ovim putem sve one kolege ratne veterane, koje danas nasjedaju na Milanovićeve izljeve ljubavi i brige za hrvatsku vojsku, kao i sve one koji mu trče na Pantovčak ili ga željno iščekuju na obljetnicama svojih postrojbi, podsjetit ću na njegovu izjavu kako obilježje HOS-a, jedna od najslavnijih formacija iz Domovinskog rata, treba negdje baciti. I sve to u trenutku dok se kosti heroja HOS-a, Žarka Manjka sa Crvenkape, borca koji je tijekom bitke za Vukovar uništio 12 četničkih tenkova, nisu niti slegle u grobu u kojem je pokopan nakon 28 godina potrage za njegovim tijelom. Što bi rekao Stipe Milanović, ima dovoljno boraca. Mnogo je drugih primjera pored Domovinskog rata koji bacaju pravo svjetlo na karakter predsjednika Milanovića, ali ću ovdje spomenuti još samo neke. Sjetimo se kako nam je naš domoljubni predsjednik dok je bio premijer pokušavao u Ustav progurati nezastarijevanje teških ubojstava. I to samo zato da bi zaštitio organizatore krvavih udbaških likvidacija od izručenja Njemačkoj. Osobno je uvijek bio vrlo brzopotezan, kada treba kritizirati propuste drugih, a na sebe zaboravlja. Recimo kada ismijava pročelnika premijerovog ureda Zvonimira Frku Petešića, koji po meni i treba snositi određene političke konsekvence zbog određenih propusta koje je počinio, sjetili se naš predsjednik da je njemu kabinet, dok je vodio premijer, vodio sada pravomoćno osuđivani kriminalac koji mu je pod nosom iznosio gotovinu iz ureda. Ne generala gotovinu, nego cash lovu. Sljedeći puta, kada predsjednik bude komentirao uhljebeni karakter sadašnje izvršne vlasti, neka se sjeti kako mu je rođeni bratić za njegovog premijerskog mandata nakon 1/4 stoljeća je na mirovine. Iz mirovine najednom postao tehnički direktor u Nacionalnom parku Krka i je vrlo brzo zaradio kaznenu prijavu za zlouporabu položaja i ovlasti. Kad smo već kod prirodnih ljepota, u obrani jednog od financijera svoje kampanje, koji već godinama devastira uvalu Vruje, Milanović je napao notornog Borisa Dežulovića nazvavši ga Ragnarom iz Piska. No kada je taj isti Ragnar par mjeseci kasnije svojom jezivom kolumnom u Vukovaru
pljunuo na kolektivnu sućut i žrtvu cijelog hrvatskog naroda, od našeg vrhovnog zapovjednika nismo čuli niti riječi osude ili kritike. Za svojeg dosadašnjeg mandata Zoran Milanović je 120 puta koristio vojne brodove i helikoptere, a letenje u državnim avionima mu nije bilo mrsko ni kada je bio premijer, pogotovo ako se radilo o Krčkom aerodromu. Sljedeći puta, kada bude polijetao iz zrakoplovne baze Pleso, neka se bar sjeti da se ona zove po Marku Živkoviću, poginulom zrakoplovcu i heroju čijeg je oca Milanović zbog ćirilice u Vukovaru svojedobno svrstao u grupu uličara, razbijača i pijanaca. Doduše, kako sam mu to napisao u otvorenom pismu prije neki dan, na kojem još nije odgovorio, tada je još bio u dobrim odnosima s Miloradom Pupovcem, danas se možda i ne bi tako izrazio. Njegovo otkazivanje posjeta Lašvanskoj dolini povodom obljetnice konvoja Bijeli put za Novu Bilu u zadnjoj sekundi, i to iz samo njemu poznatih razloga, sigurnosnih razloga, kao i neskrivene simpatije koje gaji prema Miloradu Dodiku, nisu baš neka garancija za interese hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, premda je po običaju na tu temu Milanović jak na jeziku. Na fotografijama koje idu na vašim ekranima vidite nas 100-tinjak pripadnika Bijeloga puta konvoja koji su 1993. krenuli prema Novoj Biloj, predvođeni pokojnim doktorom Langom i mojim ocem, kada su sigurnosni uvjeti vjerovatno bili malo nesigurniji nego ovi o kojima priča Milanović. Kao što rekoh, ovakvih primjera Milanovićevog pravog karaktera ima mnogo, ali završit ćemo ovaj uvod jednom njegovom, baš njegovom nedavnom izjavom. Kaže naš predsjednik, niti jedna država, zajednica i nacija ne može opstati u okolnostima u kojima ljudi nisu spremni na žrtvu. Slažem se ja. Ali pitam se, samo koju li je to žrtvu za zemlju koju je na čelu podnio ili je spreman podnijeti naš trenutni predsjednik?